Dobro, imamo danas centralni događaj u Hrančeviću, ovaj tamo ću poruke uputiti. Ovo je bila svečana akademija, više onako komorno. A što se tiče odluke o nabavi, odnosno ulasku u postupak nabave zrakoplova i sklapanja ugovora, to je sad početak jednog procesa koji će trajati neko vrijeme, ali dobro je da je donesena ta odluka. Trebala bi donesena prije 3 mjeseca, iz političkih razloga nije, donesena je sada i to je to, treba ići u realizaciju. Dobro, je li ovo iz vaše perspektive dobra odluka? Rekao sam da ću podržati sve ono što vlada odluči jer sam znao kamo to vodi. Pa tako da sad kažem da podržavam, razumijem zašto je donesena takva odluka. Na neki način govorili su da favorizira Amerikanca, to nije istina. Oni su se inače vrlo džentlmenski sad ponijeli, kao što ste vidjeli, nakon objave da nisu izabrani. Ne živeće oni to. Jer mi sa Amerikancima radimo puno, temeljito i sljedeće nabave će biti u stvari rezultat direktne pogodbe sa Sjedinjenim Državama. Tako da je ovo, prije svega, rekao bih rezultat, odnosno posljedica činjenice da su Amerikanci bili malo preskupi.